Lijepi pozdrav svim gledateljima TV Našica. Nalazimo se u Kickbox klubu Impact. Sa nama je Stjepan Paska, poštovanje. Poštovanje. 1.6. će u organizaciji našeg kluba, znači kluba Slobodne borbe Impact iz Našica, biti organizirana jedna gala priredba koja će se održati 1.6. sa početkom u 19 sati. Tu će biti znači neki 15 mečeva iz borilačkih sportova, znači prezentirat ćemo više borilačkih sportova, bit će tude kickboksa, K1, Ultimate Fighta ili MMA i klasičnog boksa. Imat ćemo goste, znači ovdje iz Hrvatske, naši okolni klubova, imat ćemo goste iz Bosne i Hercegovine, goste iz Srbije i goste iz Mađarske. Naši boraca će nastupiti 6, za sada moguće čak i 8, ali za sada je 6 boraca iz našeg kluba koji će nastupiti. Ulaznice, mi ćemo sa ulaznicama ići sa jednim simboličnom jednom cijenom zbog toga što smo u suradnji sa udrugom Fizioterapeut Našice dogovorili da će jedan dio novaca od ulaznica ići za pomoć djeci sa posebnim potrebama u školama, znači da im se kupe neka pomagala ili nešto slično. Još jedna stvar moramo napomenuti našim gledateljima, da naša dvorana ima kapacitet od 1500 mjesta i ulaznice će vjerojatno biti tražena roba. Pa mislim da hoće, već se sada ljudi dosta raspituju za ulaznice, ali ulaznice će biti dosta i ulaznice će biti u preprodaji. Znači, biti kod nas u klubu, moći se kupiti i na dan samih mečeva će biti moguće kupiti ulaznice.